28. kolovoza. Kad ljudi, lutajući stramputicama zablude iz sepstva, zaborave svoje nebesko podrijetlo, stanje svetosti i istine, tad stvaraju umjetna mjerila kojima jedan drugome sude, prihvaćanje i slijeđenje njihove vlastite teologije smatraju mjerilom istine. Tako se ljudi međusobno zavade, žive u neprekidnom neprijateljstvu i borbi i žalosti i patnji. Čitatelju, želiš li se roditi u istini? Za ovo postoji samo jedan način. Pusti neka sepstvo umre. Pusti neka otpadnu sve one žudnje, sklonosti, želje, mišljenja, ograničene predodžbe i predrasude uz koje si dosad tako tvrdoglavo prijanjao. Neka te prestanu držati u ropstvu i istina će biti tvoja. Prestani smatrati vlastitu religiju boljom od svih ostalih i ponizno nastoj naučiti onu najvišu lekciju dobrohotnosti. Biti u svijetu, ali ne i od svijeta, vrhunsko je savršenstvo. Izvor sve snage, kao i sve slabosti, leži u nama.